I dok velika većina Hajdukovih igrača marljivo trenira u Istri i prolazi pripreme, to jest drugi dio priprema pod novim trenerom Ivanom Lekom, ostaje nam nekoliko, to jest točnije dvije nepoznanice u ovoj cijeloj priči. Naime, s ekipom na pripreme nisu ošla četvorica igrača. Daniel Subašić, Rokas Pukštas, Samuel Edok i Jani Atanasov. I dok za Subašića i Pukštasa znamo u čemu je bila stvar, dakle obojica su imala virozu, Pukšta se jučer pridružio ekipi na pripremama, ostaje upitnik što je sa Samuelom Edokom i Janijem Atanasovom. Obojici ističe ugovor na kraju ove sezone i ne vidim kako će oni ostati u Hajduku, međutim postavlja se pitanje rješavanja njihovog statusa. Hoće li se u Hajduku odlučiti da ova dva igrača ostanu, dakle do kraja ugovora u Hajduku, ili će pokušati ih se riješiti već ovaj zimski prijelazni rok? Jani Atanasov je prije godinu dana, dakle u siječnju 2022. produžio ugovor s Hajdukom za dodatnih godinu dana, to jest trebao mu istječi u ljeto prošle godine, pa ga je produžio do ljeta 2023. To je napravljeno u nadi da ga se nekome očito proda. Međutim, evo, danas je 8. siječanj 2023. Jani Atanasov je i dalje u Hajduku. Jani Atanasov je makedonski reprezentativac, ili ako hoćete, sjeverno-makedonski reprezentativac, pa sigurno da postoji nada da se njega može prodati. Ne možeš ga prodati za velike novce jer ulazi u posljednjih 6 mjeseci ugovora. Transfermarkt cijeni Atanasova na 700.000 eura, pa hajde sad, ako ćemo se praviti pametni, neka razumna cijena je koliko? 100.000 eura, 100-200 mislim. Tako mi se bar čini. Već smo pričali o Atanasovu kada je došao novi trener Ivan Leko, govorio sam tko bi mogao od trenutnih veznjaka biti od koristi Leki, tko ne, i mislim da ono što Leko jučer je pokušavao igrati, Atanasov bi tu teško našao svoje mjesto, tako da mislim da je i za klub i za Atanasova realno najbolje da se rastanu, naravno u korektnim odnosima. Bilo bi još bolje da to bude u nekom transferu, da klub barem nešto zaradi. Dakle, on je došao kao besplatan igrač u rujnu 2020. Dakle, bilo bi onda na kraju lijepo nešto zaraditi od njega. Međutim, Samuel Edok je posebna priča i dok Jani Atanasov sa svojom plaćom ne opterećuje toliko Hajduk, Samuel Edok apsolutno opterećuje Hajduk, opterećuje sa svojom plaćom koja je, budimo objektivni, dovoljna da s tom lovom platiš nekog ok igrača za HNL okvire. Svi znamo priču sa Samuel Edokom, ozbiljan nogometni igra od rujna 2021. Nastupio je u prošloj godini u jednoj službenoj utakmici, dakle u onom kupu protiv tehničara iz Cvetkovca. Suvišno je uopće i govoriti o njemu i kakvu bi on eventualno imao ulogu kod Ivana Leke, jer on neće imati ulogu kod Ivana Leke, pogotovo zato što Leko ne planira igrati sa klasičnim krilima. On je van svake forme, van ničega. I kažem, najbolje bi bilo da ga se odmah danas riješimo, međutim to je jako teško. Teško je iz nekoliko razloga, a najvažniji je njegov ugovor. Mislim da si Samuel Edok, kad se staviš u njegovu perspektivu, ovakav ugovor nećeš imati više nigdje. Pitanje je hoćeš igrati neki ozbiljan nogomet nakon svih tih silnih ozljeda. Dakle, njemu sasvim odgovara da on prosjedi do kraja ove sezone na tribinama, prima uredno svoju plaću, njega to ne dira i jako će teško biti riješiti njegov slučaj. Klub očito pokušava na sve načine, barem da dođe do raskida ugovora. Dakle, nije bio registriran ni za europska natjecanja ljetos. Bio je većina utakmica na tribinama. Evo sad ga se ne vodi na glavni dio priprema. Nije nastupao ni u ove dvije prijateljske utakmice prije protiv Schalke i Auxerre. Dakle, doslovno klub pokušava na sve legalne načine da kaže: ej, više nam ne trebaš, ajde više odi iz kluba, daj nešto, raskinji ugovor, bilo šta. Međutim, Edok to očito ne želi. I dok kod Jani Atanasova ima nade za nekakav transfer, kod ovoga nema apsolutno nikakve šanse. I jedino što je dobro je to da kad on ode jednom, to jest najkasnije u ljeto 2023. ostaće barem prilika da se nekog solidnog igrača potpiše na te pare koje on primao. Evo, to je to od mene. Vi u komentarima napišite svoje mišljenje o ova dva igrača.
I koliki je uteg Edo Hajduku od 1 do 100? Mislim, malo se šalim. Mislim, je veliki uteg, da se razumijemo. Eto, to je to od mene. Lijep pozdrav svima i čujemo se. Boja, bila boja je boja, bila boja je najbolja na svijetu i nikom ne može reći.